Ne damo si jest med. Pa kako si nadate jest, jebate? Pa gdje si ti mala? To ti je moja najvjernija obožavateljica. Ajo! Uči! Uči! Čekaj da je ona uslika, ja moram... Evo, kako će biti gotove, tako ćemo davati. Ok, super, snježamo, lilice, evo sad će, znate šta, sporo se priprema, ali evo, dobro, čekaj, ajde, ne. Jedna će ostati, ajde ću podijeliti. Bar jedna da možete.